Miš i bik. Miš je ugrizao bika. Bika je to zaboljelo, te se razbijesnio i pojurio za mišem. Miš se sakrio u rupu, a bik je počeo kopati zemlju, ali se brzo umorio i legao. Nedugo potom miš je provirio iz rupe, primaknuo se umornome biku koji je ležao i ponovo ga ugrizao. Miš se sakrio, a bik je bijesno ustao i nije znao kako da mu se osveti. Miš na to veli: nije pobjednik uvijek veći i jači, pobjednik je često manji i slabiji.